Ja ću zamoliti ovog kolegu, znači sad simuliramo prepad. Mi ćemo u stvarnoj situaciji ostati na mjestu, a napadači bježati sa torbom, a sada ćemo vrnuti situaciju gdje će napadač bježati sa daljinskim upravljačem. Na 15 metara će se izgubiti komunikacija, oglasit će se zvučna sirena i uređaj će nam dati. Prvi put. Daj nam vremena da se vratimo ako smo zaboravili negdje torbu i tako dalje. Ukoliko se nakon ovog drugog puta u 15 sekundi ne vratimo na uspostavu komunikacije, doći će do opaljenja dimne patrone. Proces dimljenja traje oko 30 sekundi, oslobodi se oko 30 kubika dima koji ćete vidjeti kad se torba, znači da smo sad u prostoriji od 30 kubika potpuno bi bila zadimljena.